Hvala vam na tome pitanju, ono je utemeljeno. Međutim, eto, prilika je htjela da smo sada otvorili operacijski blok. Operacija kao takva zahtjeva pripremu, i to temeljitu pripremu, sa svih strana. Obnavljanje ovakve infrastrukture je iznimno zahtjevno, zahtjeva niz stručnih, pravnih i niz drugih elemenata. I sve je to u tijeku. Danas sam vam rekao koliko je ugovora sklopljeno i koliko je ponuda bilo na pozive za bespovratno financiranje sredstava Europske unije. Isto tako sam vam rekao koje su veće zdravstvene ustanove u tijeku nabavnih procesa te koje su evaluirali ponudu. Prema tome, ide sve određenim tijekom, da bi željeli da bude brže, poglavito za naše pacijente, naravno da bi, međutim, utemeljili smo taj proces vrlo jasno, vrlo dobro, vrlo konkretno, suprotno zakonima i svim ostalim propisima i idemo tim pravcem i dalje. Ono što sam želio eto sam konstatirati, jer se sjećam i prvog i drugog posjeta kada smo bili tu i kada smo gledali razmjere te štete koja je nastala, danas su ovo neprepoznatljivi uvjeti. I tome svjedočimo. Isto tako reći ću vam i sljedeće. Svjedočimo o tome da kolega Roić i ja govorimo o izgradnji nacionalne dječje bolnice. Pazite, sveučilišna bolnica i nove bolnice bile su samo tema razgovora. Međutim, ono što ova vlada napravila, osigurala je sredstva iz operativnih programa Europske unije i tehničke pomoći, ako se sjećate, preko 38 milijuna kuna, te prva faza je napravljena. Napravljena je studija izvodljivosti o kojoj također govori kolega Roić i ja vjerujem, ukoliko ne bude većih prepreka, da će u vremeniku, kako je navedeno, dječja nova bolnica zaživjeti. Isto tako reći ću vam i sljedeće. Desetljećima slušamo priče o potrebi reforme zdravstva, međutim nismo svjedočili do sada koracima. I reći ću vam da reforma nije hrpa papira ili dokumenata, reforma je niz aktivnosti i mjera, poput ove današnje. Dakle, ovo je jedan reformski korak. Reformski korak je objedinjavanje javne nabave. Reformski korak je čišćenje listi čekanja i tu imamo određene uspjehe. Reformski korak je reformirati primarnu zdravstvenu zaštitu, bolničku zdravstvenu zaštitu, okrenuti se ka preventivi, o čemu sam vam također jutros govorio. Sve je to utemeljeno, temelj je postavljen, zakonski okvir se radi. Prvi, kao što sam jutros rekao, paket reformskih zakona se predviđa za sljedeći kvartal, prema tome reforma je po meni zaživjela.